politički zastoj, rasprostranjena korupcija, nedostatak vladavine prava, priča o secesiji, temeljne su stvari, prepreke za razvoj BiH društva, navodi Christian Schmidt, visoki međunarodni predstavnik u svom izvješću Ujedinjenim narodima, o kojem će u srijedu raspravljati Vijeće sigurnosti. To je redovna šestomjesečna sjednica na kojoj se raspravlja u stanju u Bosni i Hercegovini. Čuli smo neke najave što će biti u tom izvještaju koji je napravljen na 36 strana, prilično je opširan. Tu se najviše kritizira Milorad Dodik, ne samo zbog toga što negira genocid, nego i zbog približavanja Rusiji, zbog utjecaja na slobodu medija, zbog uvođenja autokracije u vladavini. Ima tu još kritika imenom i prezimenom, recimo na vjerske čelnike, mitropolita Hrizostoma i Resuruleme Kavazovića, zbog nekih njihovih izjava za koje gospodin Schmidt kaže da su dio retorike podjela unutar Bosne i Hercegovine, ili kritika, recimo, to ima isto jedan dio predsjednice Federacije Lidije Bradare, nakon njene izjave o ratnom zločincu, presuđenom ratnom zločincu Dariju Kordiću, da je zatražena njena ostavka. Posebno bih ja izdvojio ovaj dio gdje se govori o negiranju genocida, da zapravo tužiteljstvo ništa nije učinilo, da je bilo prijava, ali da ništa nije učinjeno. S druge strane, treba kazati da je i manji entitet Republika Srpska preko premijera Viškovića poslala svoj izvještaj Ujedinjenim narodima, koji su Rusi počeli odmah rasparčavati, ali izvještaj, ovo je 29. po redu i čak i za stranicu duži od Schmidtovog izvještaja, nikada ne postižu gotovo nikakav rezultat, ali njega će predstaviti, to je kuriozitet, predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović, od koje očekujemo da će iz tog izvješća zapravo reći da Republika Srpska poštuje teritorijalni integritet, suverenitet i Ustav Bosne i Hercegovine, da se ne želi odcijepiti od BiH, ali da za sve skoro nedaće u Bosni i Hercegovini ukrivljuju strance, osobito OHR. I za kraj, vjerojatno će Rusija tražiti izuzeće Schmidta da on ne govori na toj sjednici. Vidjet ćemo, za sada ima tih najava, ali ćemo tek sve znati u 16 sati po vašem vremenu u srijedu.